Nataša Skočilović, Ivana Marinić, Lucija Dankić, Dragana Radošević, Andreja Ćosić i Anja Barać članice su stoloteniskog kluba Mladost, koje su se u sezoni 2021-2022 natjecale u prvoj hrvatskoj stoloteniskoj ligi žene, skupina Istok, a na kraju natjecateljske sezone ekipa je uvjerljivo osvojila prvo mjesto uz zavidan skor od 16 prvenstvenih pobjeda i bez ijednog prvenstvenog poraza u cijeloj sezoni, čime su ponovo ostvarile ulazak u Superligu žene, najviši stupanj ligaškog natjecanja u Republici Hrvatskoj. Tijekom 2022. godine ženska seniorska ekipa ostvarila je i ulazak u četvrtzavršnicu Kupa Republike Hrvatske, gdje je bila nadomak ulaza u Final Four, ali je tijesno 3-2 poražena od ekipe stoloteniskog kluba Vrsar. Najuspješnija ekipa grada Petrinje za 2022. godinu su stolotenisačice Mladosti.